Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan i čestit rođendan želimo jednome Teu Francetić. Dragi Teo, sve najbolje, naravno, za tvoj rođendanski dan. Neka te radost i sreća prati i neka ti se, naravno, dobro dobrim vrati. To ti sve jednako želim u ime svih dragih prijatelja i cijele redakcije. Evo. Dragi Teo, ovu čestitku ti šalju tvoji prijatelji Rozi i Mlađo. Tako da lijepi pozdrav i za tvoje prijatelje Rozeta i Mlađu. A sada idu one rođendanske rečenice što svima upućujemo, pa tako i tebi. Eto ga, poslušaj Teo Francetić ove predivne rođendanske poruke koje će ti odmah uljepšati ovaj rođendanski dan. Neka ti se ostvari svaki san, na sve druge i na ovaj dan. Nek te uvijek prati sreća i ljubav sve veća i veća. Neka te dobro služi zdravlje, u svemu nađi razlog za slavlje. Neka ti je život pun veselja, to je za tebe moja želja. I još par riječi, evo da ti dam, sretan ti od srca rođendan. Eto ga, i ono što smo se još mi dosjetili u našoj redakciji, to je ona pjesmica Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Nekome je rođendan, rođendan, rođendan. Eto ga. Tako da, još ćemo ti nešto pridodati. Sve što život čini lijepim, a tebe sretnim, neka ti donese ovaj dan. Sve najbolje i sretan rođendan. Eto ga, dragi Teo Francetić. Lijepo ga proslavi, neka bude veselo, zabavno, kreativno, edukativno, razigrano. Lijepi pozdrav u tvoj kraj, u tvoj zavičaj. Uživaj i sretno